Primjer treninga broj 26 za djevojke. Krenemo sa prvim zadatkom u kojem imate 4 različite vježbe. Svaku vježbu izvodite 40 sekundi. 20 sekundi imate pauze do prelaska na novu vježbu. Nakon serije, dakle od ukupno 4 minute, pauzu radite minute pol i ukupno imate za napraviti takve 3 serije. Prvi zadatak, radite visoki skip sa koljenima na stranu, ritmu 1-2, 1-2. Znači između odredite si malo poskok, dlanove držite negdje u visini pazuha, koljena moraju dotaknuti dlanove 40 sekundi, 20 sekundi ide pauza, nakon toga radite skejterski iskorak. Suprotno koljeno, suprotni dlan, kao da kližete, imitacija brzoga klizanja, to je druga vježba. Treća vježba, nametite se u poziciju ekrana, košarkaškog, dlanu ispred tijela, znači polučučanj i tapanje u istu. Isto 40 sekundi, 20 sekundi pauza, idete u zadnju vježbu, radite trčanje u mjestu. Najizmjenično brzo, stopalima i dlanovima. Gotova serija, minuta i pol, ukupno takve 3 serije. Drugi zadatak, 4 serije, ponavljanja imate ovdje 10-10. Prva vježba, privlačenje štapa. U poziciji ležanja na prsima, štap privlačite na prsa, glava dolje, zadržate sekundu dvije, ispruži naprijed. 10 ponavljanja. Druga vježba je jednolično povlačenje sa kanisterom na stolici ili prosjedu. Aktivno rame, aktivna lopatica, znači ne dopušta da vas povuče prema dolje. Jedno i drugo rame su iste linije. 10 ponavljanja. Unutar jedne serije na jednu ruku. Dakle, to je zadatak broj 2. I onda treći zadatak, palite stopericu na 10 minuta, imate dvije vježbe, prva vježba jumping jacks sa bocama, početna pozicija, ruke i boce uz tijelo, noge skupljene, širimo noge, dižemo boce iznad glave, 10 ponavljanja. Druga vježba, privlačenje ručnika na klizave površini, u gornjoj poziciji skleka, ispruženim nogama, isto 10 ponavljanja. I koliko uspijete napraviti, dakle takih serija unutar 10 minuta. 10, 10, 10 minuta. Evo ga, primjer treninga broj 25. Uživajte!